Jel ide kamera? Gaste ono, gaste. Evo sad. Evo, nalazimo se na nastavci dan poslije, kao što vidite, neodgovorni posjetitelji su zapalili jednu smrću, stoljetnu. Evo, mi ćemo uraditi ono što možemo, pokušati ugasiti. Vrlo, vrlo, vrlo neodgovorno. Vidite smrće kako je ostalo iza izletnika. Gdje ona, gdje oni odoši? Odoši da mi je vod. A gdje ima izvor? Ano, on. Hajde, moramo ovo gašiti. Dobro, ću gašiti. Mora se gašiti. Ajde ona u veliku, da neće.